Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan sat joge. Moje ime je Dario i danas ćemo se malo igrati sa jogom, pa da ne duljim, krenimo. Sjednite. Uspravno, ramena široko i dolje. Prsa gore, kralježnica ravno, ruke su lijepo opuštene na trbuhu. Na koljenima. Zatvorite oči i duboko dišite trbuhom. Osmijeh na lice, meni je, i lijepo uživajte u današnjem satu. Koljena, uzudi se tijelo naprijed, uzizdi se natrag, držimo se čvrsto i vučemo da rastegnemo lopatice, udi se naprijed, izdi se natrag. Idemo kružiti, uzudi se po jednoj strani naprijed, uzizdi se po drugoj natrag. Veliki krugovi, ovo mi je zapravo najbolji početak sata, da pokrenem malo kukove, leđa, trup, ruke, ramena da se pokrenu, jer ipak vuku naprijed i stežu se natrag. I evo sunce. Idemo druga strana, udi se naprijed, izdi se natrag. Još to baš, ne znam je li vama, meni izuzetno dobro. Izdi se naprijed, udi se gore. I sada ćemo samo pružiti noge. Probati ćemo ostati uspravno, bez da se guramo rukama od pola. Nemojte se gurati, držati. Probajte držati uspravno tijelo. Izudi se noga gore i van. Izdi se, vratite dolje. Ruke možete postaviti čak na noge, tako da sigurno se gurati nećete. I neka prate noge. Koliko ide van, gore i dolje. Nastavite sami. Pazite tijelo, pazite leđa. Malo se možda možete nagnuti natrag, ali probajte držati leđa ravno. Ovo malo natrag nagnuti. Pružene noge stisnute, čvrsto. Udi se gore i sa strane, izdi se naprijed i dolje. Idemo ponoviti sa i po jednom za svaku nogom još. Fino.
I sada ćemo desnu nogu staviti malo ovako sa strane, lijevo stopalo pored tijela, okrenuti se prema desnoj nozi, udahnuti uz izdise lagano, lagano prema naprijed. Udise gore, okrenemo se prema savijutoj nozi i izdise lagano, torzija. Udise sredina, izdise naprijed, udise gore, izdise desna ruka na lijevo koljeno, lijeva iza leđa. Nastavite sami. Uvijek probajte možda još malo, dublje ući u položaj. Idući izdisaj, ostanite, probajte se tijelom izvući naprijed i onda dolje. Prsa probamo spuštati na potkoljenicu i možemo, ako se možete primiti, za prste nožne lagano ih pucite prema sebi. Ako ne možete, komotno se primite dolje za zglob ili potkoljenicu i samo lijepo pucite se naprijed i dolje. Nije bitno koliko duboko idemo, bitno je kako dišemo, kako radimo, gdje nam je glava u jogi, zapamtite to. Pokazujem kako bi ruke mogle ići. Udisaj gore. Izdisaj, lagana torzija. Ostanemo i pokušavamo uz izdisaj još malo se okrenuti u stranu. Fino. Udisak u sredinu i mijenjamo noge. Lijeva noga sa strane, desna noga pored tijela. Udahnemo, okrenemo se prema pruženoj nozi. I izdisaj naprijed. Udisaj gore. I izdisaj desna ruka iza leđa, a lijeva na desno koljeno. Udisaj sredina, a prema nozi. Izdisaj, naprijed, udisaj gore, izdisaj torzija. Udisaj, izdisaj lijepo naprijed. Spuštajte nježno ovo koljeno, nije važno da je ono dolje, neka bude prirodno, a ruke opet pokazujem možda za zglob, za stopalo, ali nisko, kod pete, ili lijeva ruka za prste, a desna sa vanjske strane, da još malo više možemo povući tijelo rukom u lijevo.
dole, u sredinu, izdisaj, torzije. Fino udisaj sredina, izdisaj, pružite noge. Savinite ih malo, tako da imamo negdje 90 stupnjeva u koljenu, a dlanove postavite iza, prsti prema natrag. Uma polako, uz udisaj kukovi gore, visoko, glava natrag, ili naprijed ako imate niski tlak i izdisaj dolje. Udisaj gore i izdisaj dolje. Idemo još jednom. Fino. Kako se danas igramo, pa ćemo napraviti udisaj gore, pružiti nogu, izdisaj kukovi dolje, a noga ostaje gore. Koliko nije važno. Važno da je ne spuštamo. Udisaj gore, izdisaj, polagano dolje. Nastavite lijepo sami. Prsti mogu biti bilo kako. Noga neka je pružena. I ako malo osjetite grč u ovoj nozi drugoj koja je na podu koja radi, samo nježno pružite i nagnite se naprijed. Postoji šansa da se to dogodi. Još jednom udisaj gore i izdisaj dolje. Pa vratimo ovu nogu. Nastavit ćemo sada sa drugom. Udisaj gore, pružimo drugu nogu, izdisaj dolje. Udisaj gore, izdisaj dolje. Fino. Stisnite buzu gore. Ruke su pružene. Izdisaj dolje, pružimo noge, spojimo stopala, ali daleko od tijela, tako da napravimo se nogama neki mali dijamantić kao. Primimo se za prste ili za zglobu ako ne možete. I polako prsima naprijed, pa savinemo onda leđa, idemo dolje. Osjetit ćete dvije kao žice iza, otprilike na strašnoj strani natkoljenice. To je ok, nemojte pretjerivati. Ramena su dolje i lijepo dišite. Pokušavajte se svakim izdisajem još malo izvući naprijed i spustiti dolje. Prije, uzubi se gore i legnemo na leđa. Odlično. Podići ćemo noge okomito gore. I sad ćemo uz izdisaj
spustiti jednu nogu tik do poda. Udisaj gore, izdisaj druga noga. Dlanovi su dolje i pazite da su vam donja leđa na podu. Odnosno blizu, da mu se ne uvine kralježnica ovako, nego spustite, mora biti mala krivina, mala rupa mora biti, ali ne prevelika. I uz izdisaj koljena na prsa, zagrlimo ih i opustimo se. I sve je ovo priprema za ovaj kraj, zabavni dio. Malo se ljuljajte lijevo desno, opustite noge, trbuh pogotovo. I polako ćemo sjesti. Ja ću pokazati, krenuti raditi, vi krenite sa mnom od drugog mog ponavljanja. Znači, sjedit ćemo, uz izdisaj idemo naprijed. Nije bitno koliko, samo da malo odemo naprijed. Udisaj gore, izdisaj istovremeno dolje, ruke dolje, noge polako gore natrag. Nije cilj spustiti iza, cilj je vezati ovdje, ostanemo jedan udisaj, izdisaj naprijed. Ponovit ću, udisaj gore, izdisaj natrag, udisaj ovdje, izdisaj naprijed. Kontrolirano lijepo. Izdisaj. Udisaj. I bez da pete napravo ovo. Lijepo i kontrolirano spustite i idemo. Udisaj. Izdisaj. Udisaj, jedan tu. I izdisaj naprijed. Ako noge mogu ići dolje, da pače, lijepo ih spustite dolje. Dahove, udisaj gore, izdisaj plug, udisaj u plugu, izdisaj kontrolirano naprijed. Ne možeš dva puta. Idući izdisaj, kad smo u plugu, ostanemo, dišemo. Ako su noge gore, strpljivo čekamo da noge padnu dolje. Ako su dolje, ne forsirajte ništa, samo lijepo ostanite tu i dišite. Pa ruke na leđa, uzvodi se jedna noga gore, pa druga u svijeću,
tijelo je stisnuto. Zamislite da ste kao sirovi špaget, a ne kuhani. Tako će vam biti puno lakše stajati u ovim položajima, kao što su stojne glavi, stojne rukama, u bilo kojoj varijanti i svijeća. Sirovi špaget. Izdisaj polagano, noge natrag, ruke dolje, udahnite i uz izdisaj prvo savinite koljena i onda neka vas lagano u sjed, pružite noge i polako lezite na leđa. Fino. Stopala su lagano razmaknuta, ruke pored tijela, dlanovi okrenuti prema gore. Pažnju usmjerite na glazbu. Ovaj tjedan je jučer izašla meditacija na glazbu, pa ćemo tako usmjeravati pažnju na muziku, lijepo da nas uzme da slušamo potpuno glazbu, da nas ti tonovi uđu u glavu, uho. I samo i potpuno usmjerite pažnju na glazbu. Thank you.
Fino. Polako počnite pomicati prstima na stopalima i na šakama. I za kraj se ugodno protegujte. I uz izdise ruke dolje. Evo ga. Lijep sat, to bi bilo to za danas, malo vezanje pokreta, drugačiji nego što možda ste radili, ali joga je tu da nam da inspiraciju, da pokrećemo naše tijelo kako god možemo, znamo, u skladu sa dahom i sa glavom, da smo koncentrirani na sebe i na to što radimo. A budite mi zdravi i sretni. Imajte ugodan dan, budite dobri prema sebi i ljudima oko vas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!